Hallelujah. Ja još jednom. Hallelujah, slava Bogu, sretan Uskrs svima. Uskrs je, dakle, centralna stvar naše vjere. Ona je najvažnija stvar od svega što trebamo znati u Bibliji, a to je da je Isus uskrsno. Jer apostol Pavao kaže, ako on nije uskrsno, uzalud nam naša vjera. Bezvrijedna je. 2000 godina kršćanstva uzaludno. Sve što je rađeno uzaludno je ako Isus nije uskrsno. Ali Isus je uskrsno, kaže, zato sve to vrijedi. Zato sve to ima smisla. Tvoji moj život imamo smisla zato što je Isus uskrsno. Imamo nadu. I kad ga čestitam nekome uskrs, kažem sretan uskrs, to mislim neka ti tvoje uskrsnuće bude sretno uskrsnuće. To kaže svima, kaže i braći i sestrama, ali kaže mi onima nevjernima još. Znate zašto je? Kaže riječ da će svi uskrsnuti na kraju. Svi će ustati, a neki će uskrsnuti na život, a neki da odu tamo i ne bi želio niko da odi. Dakle, svi će uskrsnuti, svi će ustati, ali neće svi na život uskrsnuti. Zato svima kažem, neka ti bude sretan uskrs. Upoznaj Isusa, prihvati Isusa, obrati se, pokaj se, traži oprost, da tvoj uskrs bude sretan. Onoga dana kada dođe na tebe red, da uskrsneš od mrtvih. I danas slavimo da je blagdan i svuda po svijetu se slavi i sve se ovdje u toj točci se sve to fokusira. Njegovo uskrsnuće, ustao od mrtvih. I njegovo uskrsnuće je drugačije od drugih, zato što on je oživljavao prije ljude, znate, ono bilo je Jajljivopći, onaj mladić kad je povorku zaustavio, ali oni su kasnije umrli, dakle i mladić i ta djevojka. To nije bilo to uskrsnuće, to oživljavanje bilo u smislu dokaz da je Isus kao i daje život. A kad je on uskrsnuo, više se nije vraćao u istome tijelu. To više nije bilo to tijelo. To drugačije bilo. U početku ovih dana, kad je crkva tek nastala, i nekih 10 godina možda i dulje, slavila se Pasha, što je uključivalo smrt i uskrsnuće Isusa Krista. Dakle, šta je Pasha? To je židovski blagdan kad se slavio njihov izlazak iz Egipta. I to smo naučili u srijedu, kad smo imali ovdje seder večeru, kad smo naučili kako izgledala Pasha u ono vrijeme, Mojsijevo vrijeme, zatim kad je Isus imao tu posljednju večeru, koja je bila isto Pashala večera, i što to znači danas, i kako židovi danas, a kako mi gledamo na to danas. Ali s vremenom, uvedena je proslava Uskrsa, koja sadrži posljednju večeru, uhićenje, suđenje, raspeće, ukop i uskrsnuće Isusa Krista. Ostranjena je židovska Pasha, dakle, uopće se ne govori židovskoj Pashi. A mi moramo jednu stvar znati, a to je da Pasha je označavala u biti izlazak iz Egipta. Ona nije se žrtvovala za grijeh u izraelskom narodu tada, oni su žrtvovali janje da spase svoje prvorođence i da izađu vani iz Egipta. A druge su bile žrtve za grijehe. Kasnije su postavljeno šta se davalo žrtva za grijehe. Ali u Isusu Kristu sve se objedinilo. On je naše pasalno janje, naš izlazak i on je istovremeno i žrtva za naše grijehe. Sve je u Isusu učinjeno. Sve. Dakle, u njemu je objedinjeno ono što je židovima dano i ono što je se dogodilo te posljednje večeri u Novom Savezu. Zašto nam je ova stvar bitna da znamo i što je Pasha? Zašto je Pasha važna? Zato što je, evo kaže u Luki 9.31, tamo je jedan događaj kad je Isus otišao u brdo preobraženja i tamo su se pojavili Mojsije i Ilija i razgovarali su sa Isusom. I učenici su bili njih trojica, Petar, Jakov i Ivan su bili tamo gore i vidjeli su tu scenu. Dakle, Isus je bio skroz pobijelio, bio u svjetlu i razgovarao je sa Mojsijem i sa Ilijom. I što kaže ovdje na Luka 9.31? Ukazali su se u slavi i razgovarali s njime o njegovu izlasku što se doskora imao ispuniti u Jeruzalemu. U našoj Bibliji ovoj koju mi čitamo kaže o njegovoj smrti koja se treba dogoditi u Jeruzalemu. Međutim, originalno grčki piše exodus, a ne smrt. Nego piše exodus, to jest izlazak.
I u ovom jednom drugom prijevodu piše sa velikim slovom izlazak. Dakle, ukazali su se u slavi i razgovarali s njime o njegovu izlasku, što se doskora imalo ispuniti u Jeruzalemu. Jer Isusova smrt nije smrt, ono gotov si, njegova smrt je izlazak iz ove dimenzije grešnog svijeta. Napuštanje ovoga svijeta gdje je prokletstvo vlada. Njegov izlazak iz svijeta. I njegovo uskrsnuće je bilo nazad u život, ali sada vječni život više nije bio pod silama svijeta. Da nije, ništa svjetovo nije moglo djelovati na njega. Ništa, apsolutno ništa. On je recimo 40 dana se pojavljivao učenicima. Odjednom pored mene Isus. Što je to? Dakle se pojavio? Tamo se pojavio, ovamo se pojavio. Zašto? Jer više nije bio dio ovoga svijeta u tom smislu. Nije bio vezan smrtnim tijelom. Smrtno tijelo je bilo jednostavno žrtva. On je došao u proslavljenom tijelu i on je se pojavljivo gdje je htio, kad je htio. Neki ga nisu ni prepoznali, je li tako? Dakle, njegova smrt na križu je bio izlazak. Exodus. Tako i piše u grčkom tekstu Exodus. Da je izašao vani. To nam je važno znati zašto. Zato što je Isus naš egzodus. I nas čeka egzodus, je tako? Duhom, u srcu, mi smo već u egzodusu, izašli smo van iz ovog svijeta. Mi više nismo od ovoga svijeta, kaže riječ. Zbog njegovog uskrsnuća naše vjere. Izašli smo srcem, smo napustili svijet. Ali još smo u ovom svijetu, u ovom tijelu prisutni. Dakle, smrtnost još uvijek djeluje na naše tijelo. I mi patimo, trpimo, doživljavamo razne probleme, mučimo se na ovom svijetu, jel? Kroz mnoge muke ulazi pravednik u kraljevstvo Božije, tako? Zbog čega? Pa ne zbog srca, nego zbog tijela. Mnoge bitke mi danas vojujemo. Ali, Isus je naš egzodus, naš izlazak. I tvoj i moj egzodus slijedi. Djelomično je već se dogodio, a čekamo puninu kad dobijemo i novo tijelo. E onda je gotovo sve. Onda je sve završeno. Isus kad je došao na svijet, on je došao sa razlogom da umre na križu. Da uzme na sebe grijehe naše. Cijeloga svijeta. Ne samo židova. On je rekao Nikodemu, zamislite, Nikodem razgovara s njim, veliki učitelj Izraela razgovara s njim. Isus ne kaže, Bog je toliko volio židove da je došao i dao svoj život za njih ko vjeruje u njega da se spasi. Ne, on je rekao, Bog je toliko ljubio sav svijet. I vas židove i ove pogane, sve je ljubio da je dao svog sina za sve ljude. Dakle, došao vrijeme za spasenje za sve ljude. I on je tako došao, to je napravio. Dakle, otišao je na križ i tu je umro. Mislim, dogodila se jedna važna stvar. To je jako važno da svaki čovjek zna da se mora pokajati. Se mora pokajati da bi se spasio. Da bi doživio svoje uskrsnuće, ono sretno da uđe u nebo, a ne u pakao. Jer neko će, kako kažem, uskrsnuti, otići u nebo, neki će uskrsnuti, otići u ognjeno jezero, za vječnost. Dakle, zašto je to bitno, to uskrsnuća, shvatiti ovu stvar? Dogodio se sud na križu. Suđenje. Suđenje. Bog je osudio grijeh. Osudio je svijet, osudio je i Sodom. Znači, on je osudio sve to. Čitamo Ivanu 12.28. Ivan 12.28. Ovako kaže. Isus kaže Otcu, Oče, proslavi ime svoje. U to dođe glas s neba. Proslavio sam i opet ću proslaviti. Mnoštvo koje je ondje stajalo i slušalo govoraše, zagrmjelo je. Drugi govoraku, anđel mu je zborio. Isus na to reče, ovaj glas nije bio poradi mene, nego poradi vas. Sada je sud ovom u svijetu, sada će knez ovoga svijeta biti izbačen. A ja kada budem uzdignut sa zemlje, sve ću privući k sebi. To reče da označi kako će smrću umrijeti. Dakle, tada se, to vrijeme se događalo suđenje Sotone kao vladaru ovoga svijeta i cijelome svijetu koji ga slijedi. Dakle, grijeh. I sve je osudio kroz Isusa. Jer kad je Isus, na Isusa stavljen sam grijeh, Isus je umro zbog tih grijeha. Sotona je izbačen, oduzeto mu je svo oružje.
On danas nema ništa, on ne može ni tebi ni smrć spriječiti. Ne, Isus je gospodar života i smrti, više Sotona nema tu. Sotona može samo varati, zavoditi, lagati. Ako mu povjeruješ, otiđeš u krivo. Ali on više nema vlasti da te strahom od smrti manipulira. Nema, to mu je oduzeto. Više te ne može manipulirati strahom od smrti. Ti se i ja više se ne smijemo bojati smrti, i onda smo slobodni manipulacije. Dakle, ne smijemo se bojati smrti. Naša smrt nije smrt kao što ljudi, teško im je, sve nam je teško, kad neko umre. Ali mi se ne trebamo tako žalostiti. Žao nam je kad neko nas napusti pa smo se rastali. Ali mi znamo, kad dođe moj izlazak, srećemo se opet. Jer moja smrt više nije smrt, onda nego je to izlazak. Dakle, Sotonu je ono sudio i svijet. Kaže, sada je sud u ovom svijetu, kaže Isus, sada. Sada će knjez ovoga svijeta biti izbačen. Izbačen iz stolice vlasti. On je dobio vlast kad je Adam pao u grijeh, tako? Izbačen iz pozicije vlasti, bačen van i više ne može djelovati. I onda na kraju Isus rekao, kad je već odlazio gore k Ocu, kaže, mene je danas sva vlast, nebeska i zemaljska. Amen. Ko je gospodar života i smrti? Isus Krist. Ko odlučuje dok ću ja živjeti na ovoj zemlji? Isus Krist. Kad ja umrem, on je odlučio. On je odlučio, laci dođi vamo, vrijeme da se sretnemo licem u lice. A ostalo ne brinim, ostalo me se ja brinim. Brinim se da sve ljude, sve ostalo, ti samo dođi k meni. Znači, on je taj koji je odlučio svemu. Potpuno je uzao svu vlast u svoje ruke. I kaže, kad ja budem uzdignut sa zemlje, sve ću privući k sebi. To neće da označi kako on će smrću umrijeti. Uzdignut sa zemlje znači uzdignut na križ. Stavljen na križ, sa zemlje na križ. I to će privući sve grešnike koji trpe, pate, čezu za pravednošću, žeđaju za pravednošću. Njih privlači križ. Isuse, spasi me. Spasi me, Isuse. I važno je znati da je Bog stavio, Bog je ovdje označio kakav je njegov stav prema grijehu, kakav je stav njegov prema buntovnosti, otpadništvu, prema prokletstvu, prema svijetu. I on je tu učinio jedan sud, ali je položio grijehe njegovog sina i on je umro sa našim grijesima. I na križu kad Isus rekao svršeno je, sud nad grijehom je svršen. Šta je svršeno? Sud je mislio svršeno je. Šta je svršeno? Dijelo otkupljenja je svršeno. Osuđen je Sotona, osuđen je svijet, osuđen je grijeh, svršen je sud. A nakon toga dolazi njegov uskrsnuć, a nakon novi život. Ali tu je milost. Ali tu je milost. I sad čujte ovu rečenicu, jako važno da zapamtite ovo. Zato što mi trebamo ljude dovesti Kristu. I oni trebaju znati zašto dolaze Kristu. Bez suda nema milosti. Jer ako ti nemaš sud gdje nekoga osudiš za nešto, kako ćeš se smilovati? Zašto ćeš se smilovati? Moraš se smilovati nad jednim čovjekom koji je primio kaznu osudu, jel' tako? Primio osudu. Danas se, nažalost, u kršćanstvu propovjeda, to i samo Isus će ti dati milost, on te voli, on će te izliječiti, on će ti pomoći, on će ti ovakvi, ono, suoči se na svojim grijesima, ti si grešnik koji propadaš, ideš u pakao. Trebaš se pokajati, traži da Isus vam pomoć, traži od njega oprost od svojeg grijeha. Dakle, bez suda nema milosti. Pa i ti kad tvoje dijete nešto napravi, tako? Šta ćeš reći? Pa ne, pa evo milosti. Ne, nego ćeš prvo ukoriti svoje dijete, to si loše napravio. Zbog toga ti bi trebao dobiti kaznu, ali ovaj put ću ti oprostiti. Vidite, mora postojati sud da bi bilo i milosti. Mora biti osuda nečega da bi se na nečem moglo smilovati. Inače, besmislena je milost. Nema smisla milost. Milost je upravo to da neću napraviti ono što slijedi, što bi zaslužila ta osoba, nego ću dati poklon, pustit ću tu osobu. Jel? Neću kazniti tu osobu. Jer to je, razumijete? Zato mi ljude možda moramo dovesti do shvaćanja da su osuđeni, ali Bog daje milost ako traže oprost. Moraju tražiti oni oprost. Dakle, ja, kako sam se ja obratio, vjerujem da si ti isto tako doživio. Ja sam morao sam osuditi svoje grijehe.
U svjetlošću Kristovom, ja sam shvatio da sam grešnik. Ja sam morao reći, jeste, ja sam grešnik do srži. Ovo je sve loše što sam živio. Dakle, ja moram se složiti sa Božjim sudom i kažem, Bože, ali smiluj mi se. I onda On daje milost. Znači, bez suda nema milosti. Bez suda na križu ne bi bilo oprosta. Bez suda nad našim grijesima u Isusu Kristu ne bi bilo oprosta i novog života. Ne bi bilo. Bez osude i kazne za grijeh nema novog života. I zbog toga svaki novorođeni čovjek se treba radovati zbog toga što ne ide na Božji sud koji dolazi, a koji se zove sudnji dan. Nema. Tvoj moj sud se dogodio tada na Golgoti, jel tako? Se slažete? Tvoj sud se već dogodio. Zašto se tvoj sud tada dogodio, a mnogim ljudima iz svijeta će se dogoditi tek sudnji dan? Zašto? Zato što tamo se moja rasprava, sudska rasprava odvila. Ja sam povjerovao u žrtvu i u milost i u svoju grešnost i tražio sam oprost. I zato tamo se odvilo sve. Bog je rekao, e sad Laci, ti si povjerovao u moga sina, u moju žrtvu, zato ti opraštam, slijedi moga sina, dobrodošao kući. Dakle, moj sud je gotov. Ja sam prešao iz smrti u život. Ja sam primio vječni život, tako i ti. Naš sud je tada bio. Mi ne odlazimo na sud, onaj sudnji dan. Ne, idemo Kristu. Ne može se dva put suditi za istu stvar čovjeku. Tako se ne sudi se dva put za istu stvar. Jednom je oprošteno gotovo, nema se na čim više suditi. Jel? Dakle, idem u vječni život. Ali sada, kaže ovako još u Ivanu 16.5. Dakle, Ivan 16.5. Samo da nađem ovako. A sada odlazim k onome koji me posla i nitko me od vas ne pita kamo ideš. Naprotiv, žalošću se ispunilo vaše srce što vam ovo kazah. Ne kažem vam istinu, no kažem vam istinu, bolje je za vas da ja odem, jer ako ne odem, branitelj, to je Duh Sveti, neće doći k vama, ako pak odem, poslat ću ga k vama. A kada on dođe, pokazat će svijetu što je grijeh, što je pravednost, a što je osuda. Grijeh je što ne vjeruju u mene, pravednost što odlazim k Ocu i više me ne vidite, a osuda što je knjez ovoga svijeta osuđen. Dakle, vidite ovdje sve. Sljedeću od zada. Osuđen, osuda je, knjez ovoga svijeta je osuđen, dakle bačen je sa vlasti. Tako. Pravednost, odlazim k Ocu, pokazao sam se pravednim, nećete me više vidjeti, ja idem k Ocu. Dakle, šta god mislili Židovi, meni, ja sam pravedan, idem k Ocu. A ovdje kaže, grijeh je što ne vjeruju u mene. Glavni grijeh je, zbog čega mnogi neće ući. Pa bili oni najbolji ljudi na svijetu, a su grešni kao i svaki drugi ljudi. Ali možda ne toliko, možda manje. Najbolji ljudi. Ali kaže Isus, grijeh je ako ne vjeruju u mene. Zašto može najgori kriminalce spasiti? Ima puno više grijeha nego oni dobri ljudi na svijetu. Zato što je povjerovao u Isusa. Pokajao se, Isus mu prašta. Glavni grijeh. Glavna stvar zbog čega ljudi će ući u nebo ili neće ući u nebo je, vjeruješ li u Isusa Krista? Vjeruješ li u njega, u Sina Božjega, u Mesiju? Duh Sveti dolazi dokazati ljudima grijeh. Kaže, to vam je glavni grijeh. Ne vjerujete Sina Božjega koga je Otac poslao. On je Božja riječ koja je utjelovljena, koja je dao samog sebe na križu zbog vas. Ako ne vjeruješ u njega, ništa nemaš. Nema prolaza, nema egzodusa. Nema izlaska iz ovoga stanja. No to nije samo vjerovanje u njega onako, tek onako. Znate, mnogi ljudi kažu, da vjerujem da je Isus živio. Vjerujem da je on postojao. Ali ova glavna stvar je, što piše Rimljanima 10. Dakle, Rimljanima 10. 10.9. Jer ako ustima ispovijedaš da je Isus Gospodin, i srcem vjeruješ da ga je Bog uskrisio od mrtvih, bit ćeš spašen. Doista srcem vjerovati opravdava, a ustima ispovijedati spasava.
Jer veli pismo, tko god u njih vjeruje, neće se postidjeti. Nema u istinu razlike između Židova i Hrvata, jer jedan je Gospodin sviju, bogat prema svima koji ga prizivaju. Grci, ovdje piše original, nema razlike među Židova i Grka, ali Grci su označavali sve druge narode. Dakle, slobodno možemo reći, nema razlike među Židova i Hrvata. Jednako svi trebaju doći kroz Isusa da bi se spasili. Kogod prizove ime Gospodnje, bit će spašen. Time završava ovaj jedan dio. Kogod prizove ime Isusovo. Dakle, kažu ovako, ako ustima priznaješ da Isus gospodar, da je on Mesija, da je on gospodar svega i tvoj gospodar, ja kažeš moj, pazite, ja sam slušao i u Americi predsjednici da su neki rekli da Isus je gospodar, ali nisam čuo da on kaže Isus je moj gospodar. To je velika razlika. Priznati da je neko kralj nečega, Charles će biti kralj Britanije, tako? On je kralj i to je istina. A nisam rekao da je moj kralj. To je velika razlika, ali? Trebaš priznati Isusa za svoga kralja gospodara, onda će biti spašen i da u srcu vjeruješ da ga je Bog uskrisio. U srcu vjeruješ da je Bog uskrsio. Jer bez vjere uskrsnuće, što sam rekao na početku, uzalud je naša vjera. Bez vjere uskrsnuće, uzalud je naša vjera. Nema nikakvog smisla. I sad, po ovome je spašen razbojnik na križu. Znate li kad kažu kako taj razbojnik se spasio, niti je kršten, niti u crkvu išao, niti ikad ništa crkveno nije doživio, on je samo bio Isusu sa strane na križu i ulazi u nebo. Kako to? Pa da je imao prilike, sigurno bi se krstio. Da je imao prilike, sigurno bi došao u crkvu. Ali nije imao prilike, bio razapet uz Isusa. A kako to da je ipak spašen? Zašto? Kako je moguće da on spaše kao takav? Pa evo kaže sljedeće u Luka 23, Luka 23, 42. Onda reče, dakle, prve ga je jedan razbojnik ga je grdio, dakle Isusa, a ovaj drugi razbojnik je, kaže ovako, on je branio Isusa da ga više ne grdi i onda se okrene Isusu i kaže, onda reče, Isuse, sjeti me se kada dođeš u kraljevstvo svoje. Zbog te jedne rečenice, a on će mu, zaista ti kažem, danas ćeš biti sa mnom u raju. Ha, kako to? Nikad kršten, nikad nije ništa prolazio kroz crkveni život i on kaže, sjeti me se kada dođeš u kraljevstvo svoje i on je spašen. Pa to je zbog toga što on je time izjavio da vjeruje u Isusa kao gospodara, jer je rekao mu je, sjeti me se kad dođeš u svoje kraljevstvo. Znači ti si kralj i ideš u svoje kraljevstvo, to je broj jedan. Isus je gospodar, tako? Rimljanima 10.9. A drugo je, sjeti me se kad dođeš u svoje kraljevstvo, to znači uskrsnut ćeš. Ti ostaješ živ. Sad umiramo tu na križu, ali ti si živ. Dakle, vjeruje da je on gospodar i vjeruje da je on, da on ostaje živ, da on ne umire. Je tako? Ta dva elementa su, kaže Rimljanima 10.9, koje spašava. Ispovijedaj Isusa za svoga gospodara, gospodina i kralja i vjeruj da ga je Bog uskrsnuo. U toj jednoj rečenici je bilo njegovo spasenje. Od toga, razbojnika. Sad malo humora u vezi toga, čuo sam nedavno kako je neko ispričao, jedan propovjednik kaže, došao taj razbojnik na vrata raja. Došao na vrata i sad dolazi anđeo, jedan kaže, dobro, a kako ćeš ti ući? Pa ja, došao. Kako ti jesi, ti bio kršten? Nisam. Jesi bio u crkvi? Nisam. Kako ti misliš ući? Pa tako. Onda anđeo pozva svoga višeg anđela da vide kako će ovo raspraviti. Ovaj ga ispita isto odgovori. Pa dobro, kako se uopće se sjeti ovdje doći? Pa kaže, ja sam bio tamo na križu, onaj do mene mi je rekao da mogu doći. Dakle, ko je dao dopuštenje da on dođe? Isus, je tako? On određuje.
Ako je on stavio na to amen, da je on spašen, te spašen. I sad jedno svjedočanstvo koje sam čuo isto tako o jednom čovjeku koji je u vezi Uskrsa. Zašto je bitno ljude zvati na službe naše, posebno za Uskrsa, tako neke stvari koje su bitne teme. Jer kaže on, dok je on bio mladi vjernik i radio je u izdavačkoj kući, kao bio je urednik, i kaže, dok je hodao ulicom, odjednom mu dođe snažni poriv da ode sada u svoju firmu i da pozove svog prijatelja da dođe na uskršnju službu u njegovu crkvu. Kaže, Duh Sveti me goni, ja rekao, ajde dobro da poslušam, odem ja na posao. Kaže, sretne tog prijatelja i kaže, čuj, daj, Isus je uskrsnuo, mi to vjerujemo, dođi u crkvu da na uskršnju službu i da, eto, da budeš sa nama. A kaže, ma šta me gnjaviš, znaš da sam ateista, ja ne vjerujem u to uskrsnuće, pusti me ti sa tvojom glupom crkvom tamo, neću doći. I kaže, ovaj pokiso, okrene se, ode vani, ništa, čudi se, zašto ga Duh Sveti je potakao uopće da dođe. Kaže, i danas, kaže, on, taj čovjek ostao ateista, nije se obratio. Zašto ga tenta, jel, kao zašto da bi išao? Kaže, nakon 4 godine, kad je već on postao pastorom, dođe mu jedan čovjek, kaže, pastor, želim vam samo stisnuti ruku i zahvaliti vam se. Onog dana se došli uredništvo u novinskoj kući. Ja sam bio ispod velikoga stola, iza, niste me mogli vidjeti, ja sam slagao tamo novinski papir i sve to i slušao sam kako ste razgovarali s svojim prijateljem. I vi ste govorili svom prijatelju o tom uskrsnuću i tome, a ja sam u sebi mislio, joj Bože, ja trebam tebe, ja u ovom stanju trebam tebe. I slušao sam kako te on odbija i odbacuje i sve. Međutim, ja sam rekao, ja trebam Boga, ja sam otišao doma, rekao sam svojoj ženi, ženo, idemo u crkvu, ja moram ići u crkvu. Kaže, ne, zašto? Kaže, neka, samo idemo, idemo. Došli smo u crkvu, ja sam predao život Isusu Kristu, moja žena predala život Isusu Kristu, moj sin, tinejdžer je predao život Isusu Kristu. I danas smo spašeni, zato što se bio tada to govorio. I to mi ne znamo nikad. Zašto nas Bog nešto dovodi? S kojim ciljem? Neko treći sluša. Neko treći pita. To je ta silna poruka o Isusom uskrsnuću koje spašava. Ako neko povjeruje da Isus uskrsnuo, spasit će se. Na kraju, samo da naglasimo, Isus je gospodar svega, nitko od njega nije mogao uzeti život njega. Nijedan čovjek mu nije mogao uzeti život. Niko. To je smiješno kad mislimo da ma sve vojske niko nije mogao od njega. Nego Isus kaže, ja sam polažem svoj život i da imam vlast ponovno ga uzeti. Jer to je zapovjed koju sam primio od Oca, tako kaže. U Ivanu 10, 18, 19. I zato slava Isusu Kristu, jer je došao položiti svoj život, upotrijebio je sve ljude. Jel? Zne ljude da to iskoriste na taj način, ali on je položio. On im je dao dopuštenje da ga ubiju. Praktično. Dao mi je dopuštenje da to naprave. Jel? Inače ne bi mogli. Jer on je gospodar svega. Je silni Bog kroz koje mi smo svi stvoreni. Pa ko je mogao njega savladati ili na bilo koji način ići protiv njega? Nemoguće. Ali on je dopustio da ga se razapne radi nas. Vjeruješ li u njegovu uskrsnuće? Vjeruješ li da je on zbog tebe došao? Mora tvoja vjera biti osobna, da je zbog tebe isto. Kao za sam svijet, ali i tebe osobno je došao spasiti. Vjera srca postiže, dakle, spasenje. Vjera srca. Vjeruj u srcu, u njegovu uskrsnuće bit će spašen. Braći sestre, bliži se naš egzodus, je tako? Ovaj šator polako se opuštaju se konopi, pojavljaju se bore malo, šator se ulegne, znate, ulegne se šator. Zato što konopi popuštaju, to se neće popraviti, tako dakle, nemojmo se previše brinuti oko tijela, nego trebamo se brinuti za tijelo, ali nije to sve. Moramo misliti na duh i na dušu. Trebamo biti spremni kad on dođe. Bila smo stari u tijelu ili mladi u tijelu, moramo srce biti spremni. A vidimo ovaj svijet da se sve više približava njegov dolazak. Sve više vidimo to i kaže Isus, ne bojite se, nikoga se ne bojite. Nitko ne može od vas oduzeti život koji ste dobili od Isusa. Nitko. Ljudi mogu samo ubiti naše tijelo, ništa više. Nitko tebe više ne može ništa nauditi, za vječnost si spašen. Imaš Duha Svetoga
za vječnost. Nikad više nećeš biti odvojen od Duha Svetoga. Imaš njegov život u sebi za vječnost. Dakle, idi bez straha dalje, ne boj se ničega. Jedino se Boga boj, da ne prekršiš njegovu volju, njegovu riječ, ono što on govori. Amen? Amen. Sveta uskrs svima. I svima recite što Isus učinio za vas. Ja ću reći ovako kao neku vrstu ispovjedi. Često zaboravim to. Često zaboravim da pored mene idu ljudi koji trebaju poruku spasenja. I stalno se molim, Bože, drži me budim da nađem prilike da ljudima govorim. Ako to ne radimo, naše poslanje je stalo. Hajmo dalje to poslanje, stvaraj mučenike. Zovimo ih u spasenje, zovimo ih. Što god rekli, danas odbili kao ovoga urednika, odbio taj prijatelj. Nema veze, idi dalje, zovi, nikad ne znaš ko čeka tu poruku. Amen? Amen. Bože blagoslovi, hajmo sad zajedno zahvaliti Gospodinu na njegovom dijelu.